premijer jučer poručuje da je sljedeći dan Hrvatsko nadletio francuski avion za rano izviđanje i nadletanje i da će to opet učiniti danas. Koliko vama to djeluje kao nešto što ima smisla ako svakih par dana naiđe neki avion, jednako tako premijer danas odlazi na francuski noseći aviona? Pa to je više za smirivanje javnosti. Jasno je da ti povremeni preleti ne mogu zaštititi hrvatski zračni prostor, ali evo, barem će malo poslati poruku nekakvu smirujuću prema hrvatskim građanima. Mislim da je to bila namjera premijera, ali evo, pokazuje se ponovno da mi nismo dovoljno ulagali u hrvatske oružane snage, da nismo dovoljno ulagali u našu protuzračnu obranu. Ja sam zato u više navrata upozoravao u Hrvatskom saboru ovaj lijevi dio opozicije da ne mogu svake godine na hrvatski državni proračun davati amandmane koji idu u smjeru smanjenja budžeta za vojsku. Znači, koji je onako mal. I tražiti, dakle, ne znam, vrtiće, a smanjenje ulaganja u vojsku. Nama je potrebna i vojska, nama su potrebni i vrtići, jer netko tu djecu u vrtićima treba štititi, a to može jedino hrvatska vojska. Dakle, to je lažna moralna dilema, vrtići ili vojska. I vrtići i vojska.